Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Tijekom vikenda na području Brodsko-posavske županije potvrđena su 64 nova pozitivna nalaza osoba zaraženih koronavirusom, a na sreću nije bilo preminulih od COVID-19. Ukupan broj zaraženih osoba na području županije od početka epidemije prešao je tako brojku od 9000, dok je broj aktivnih slučajeva veći od 200. U prošlom tjednu potvrđenih je ukupno 187 novih zaraženih osoba na području županije, što predstavlja povećanje u odnosu na prethodni tjedan od 15%. Nakon dva uzastopna tjedna u prvoj polovici ožujka sa smanjenjem broja novih zaraženih osoba na tjednoj razini, u zadnja dva tjedna zabilježeno je povećanje tjednog broja novih zaraženih osoba. Teško je reći puno unaprijed kako će se situacija razvijati. Naravno da smo očekivali da ćemo do proljeća, odnosno do ljeta možda imati tu situaciju pod nadzorom, dijelom zbog procjepljivanja stanovništva protiv COVID-19, dijelom zbog sezonalnosti virusa koju je pokazao prošle godine. No evo, pojavili su se novi sojevi koji se puno brže šire, sve više mlađih osoba, dakle mlađe dobne populacije završava u bolnicama i to su novi izazovi, nove opasnosti. S obzirom na pogoršanje epidemiološke situacije u zemlji, Nacionalni stožer civilne zaštite pozvao je vjernike i svećenike na odgovorno ponašanje tijekom nadolazećih uskrsnih blagdana. Neće se donositi novi epidemiološki okvir, na snazi su one preporuke kao i do sada. No neki će se običaji ipak morati preskočiti. Savjet je župama, ophode i procesije svakako treba izbjeći. Veliki četvrtak proći će bez obrednog pranja nogu, a na Veliki petak izostavit će se i obred ljubljenja križa. Evo što je s tim u vezi rekao đakovačko-osječki nadbiskup jutros na preduskrsnoj medijskoj konferenciji. Mi ćemo na uobičajen način slaviti liturgiju, jer liturgiju vazmenog trodnevlja to jednostavno ne možemo mijenjati. A vjernici će sudjelovati poštujući sve epidemiološke mjere i na način kako se to očekuje i onako kako i koliko možemo. Naprimjer, ispustit ćemo pranje nogu na Veliki četvrtak, na misi Večere Gospodnje, pa onda procesije na Veliki četvrtak, na večer, na Veliki petak, to ćemo izostaviti i tako. Na prošlotjednoj skupštini Hrvatskog crvenog križa 99 od ukupno 102 člana odbora dalo je potporu Josipu Jeliću za još jedan mandat predsjednika krovne organizacije. Primarijusu Jeliću ovo je ukupno četvrti mandat na istoj funkciji, a u Crvenom križu aktivno djeluje od 1968. godine. U 53 godine humanitarnog rada sudjelovao je u stotinama projekata. Veliku ulogu odigrao i za vrijeme Domovinskog rata kao liječnik, humanitarac, čak i pregovarač u razmjeni zarobljenika. Jedan mu je posebno bio važan odmah na početku liječničke karijere – ustrojiti kvalitetnu mrežu dobrovoljnih darivatelja krvi u Hrvatskoj. Kroz sve te godine ističe, jedno se nije mijenjalo, a to je humanost građana, pogotovo u najtežim situacijama. I to me jako drži. Mi smo zaista jedan izuzetno dobar svjetski primjer koliko su spremni ljudi dati od sebe ili od sebe, znate, dio sebe ili od sebe, kažem dio sebe krvu ili od sebe nekakvu donaciju i tako dalje, dom ili nešto, baš u kritičnim trenucima. I mi smo toliko dobro kao Hrvatski crveni križ se ponijeli u najkritičnijim trenucima, tako da smo zapisani u anale svjetske organizacije Crvenog križa, svjetskog pokreta u Ženevi, jer ono što smo mi recimo pokazali primjerice u ratu, da je Hrvatski crveni križ strašno puno sudjelovao u zbrinjavanju izbjeglica. Mi smo imali 184 tisuće izbjeglica u kolovozu 1992. godine. I svi su bili smješteni ne u šatorima, ne niti u kontejnerima, niti u dvoranama. Svi su bili u čvrstim objektima, smješteni i zbrinuti. Dakle, tu je Crveni križ imao ogromnu ulogu.
Za nogometaše Slavonca iz Vukovlja domaća utakmica 20. kola u trećoj ligi Istok protiv Utex Sloge iz Vukovara imala je veliko značenje. Momčad iz Vukovara prije međusobnog susreta nalazila se na pretposljednjem mjestu s bodom iza ekipe koju vodu Mario Petrović. Stoga su bodovi u ovom susretu za jedne i druge bili iznimno važni. Na kraju su sva tri boda opisali gosti koji su slavili pobjedu s 1-0. A je, loš je danas bio i teren, jednostavno ne može se odigrati onako kako mi igramo, lopta na podu, morali smo neke duge lopte pokušati naći neko rješenje, ali jednostavno ni jedna ni druga strana nije imala ništa konkretno. Taj pogodak, rekao bi, imali su malo više sreće nego mi, realna utakmica 0-0 bez ikakve prigode, nažalost na njihovu stranu otišla. Do kraja dana pretežno i po nekim krajevima djelomice sunčano vrijeme. Vjetar će biti uglavnom slab, sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.